Šesti Oka Medicinar, peti Haok Dubrava, četvrto mjesto Haok Mladost, treće mjesto Oka Korpus Sporta. Nema neko da ti pomogne. Čestitam. A nema. Treneri! Ovako slikaš, ovako, hej! Okomito! Okomito, svi bi se spadili. Nije tako, pitam. Možete ovdje do ovog puta ili kontra od mene? Tako. Može. Thank you.
Thank you.